Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u ZIP. Uskrs je najveći katolički blagdan. Diljem Hrvatske vjernici pohode misna slavlja. Predsjednik Sabora i premijer odslušali su propovijed zagrebačkog nadbiskupa i kardinala Josipa Bozanića, koji u porukama s oltara nije bio toliko direktan kao njegovi kolege. Najoštriji je bio Vinko Puljić, hrvatski kardinal i nadbiskup metropolit, vrh bosanske nadbiskupije. Uskrs je najveći katolički blagdan kad slavimo uskrsnuće. Isusa Krista, to je temelj vjere, jer svojim nam je primjerom, svojim žrtvom pokazao da život ne završava smrću. Kad sam u mogućnosti, onda idem, evo ga, sad idem za štaku. Ja vas pozdravim. Sve ljepše od ljepšega, mislim, to je važno da se čovjek i doma moli, nije važna crkva. Najvažnije je 10 zapovjedi naučiti, to je najvažnije, a nije važno da koliko puta idete u crkvu. Pa jako puno mi to znači, jer to je obiteljski praznik, druženje, oproštaj. Evo idem, puno mi odlazak znači. U crkvu, misa, tradicija. Tako je. I na ispovijest, i na misu, i blagoslovjela, sve to jako. Treba to držati i mlade učiti. Predsjednica Republike preko Facebooka je svima čestitala Uskrs. Drage Hrvatice i Hrvati, sve hrvatske državljanke i državljani koji slavite najveći kršćanski blagdan Uskrsa, želim da radost Kristova uskrsnuća uđe u sve vaše domove. Sretan vam i blagoslovljen Uskrs. I dok predsjednica ovaj blagdan provodi na moru, uskršnju misu u Zagrebačkoj katedrali pohodili su predsjednik Sabora i premijer, a nisu izostala ni novinarska pitanja. Bojili se eventualnih oštrih poruka s oltara, ponajprije vezano za Istanbulsku konvenciju. Očekujete li možda danas tokom dana i nekakve kritike s oltara diljem Hrvatske? Pa ja sam čovjek dijaloga. Mislim da smo uz zakon koji smo predložili, zakon o potvrđivanju, sa interpretativnom izjavom adresirali sve one strahove, zabrinutosti i mislim da na taj način otklanjamo vrlo čvrsto, vrlo jasno, jer za to služe takve izjave kao dio zakona o potvrđivanju, strahove onih koji ih imaju u vezi određenih elemenata koji bi mogli biti svojevrsni derivat. To je dan koji nas u stvari uči što je smisao života, koji nam šalje poruku da budemo dobri prema drugima, da ih čuvamo, pomažemo i to je jednostavno ono što zbog čega bi trebalo živjeti. Bojite li se možda nekakvih poruka s oltara danas? Ne bojim se. Danas je Uskrs, kao što sam rekao, najveći kršćanski blagdan i želim ga provesti sa svima u miru i ljubavi. Mislite da Istanbulska neće biti tema? Ne, danas o tome uopće ne želim razgovarati. No razgovarao je preko oltara s vjernicima kardinal Bozanić, među ostalim kazavši kako Isus nije bio populist, koji se svima želio svidjeti, a prema tome ni njegova crkva ne može biti takva. A zanimljivo je, upozorio je na stvaranje novih poredaka, ideologija u suvremenom društvu. Uvijek treba s oprezom slušati one koji ljudima obećaju raj na zemlji, koji se predstavljaju kao donositelji novoga poretka, mira, blagostanja, potpune ravnopravnosti i sl. Time su se služile propale ideologije prošlog stoljeća, a slično pokušavaju i nove. Što je Bozanić mislio kada je rekao stvaranje novih poredaka nije jasno. Možda je i on aludirao na Istanbulsku konvenciju o kojoj su bez sumnje govorili splitski nadbiskup Barišić, koji je rekao kako će svaki pokušaj gradnje nove babilonske kule završiti u provaliji, kao i da svako nasilje, osobito nad ženama, treba osuditi. No zato kaže ono prikriveno nasilje koje je često u suprotnosti s ljudskom naravi muškarca i žene. To je to što nas uznemiruje i stvara podjele među nama, istaknuo je. No zato je najdirektniji bio Vinko Puljić, hrvatski kardinal i nadbiskup metropolit, vrh bosanske nadbiskupije, koji je rekao kako ženama neće veća prava doneti konvencije, nego uloga koju im je Bog dodijelio, ne precizirajući koja je to uloga.
Iako su se na stolovima brojnih građana danas našle razne poslastice, nisu svi bili takve sreće. O našim sugrađanima slabijeg imovinskog stanja uvijek, pa tako i ovog Uskrsa, brine socijalni dućan Crvenog križa grada Zagreba. A u današnjem ZIP-u pozdravljam voditelja dućana, gospodina Duška Godića. Dobro vam večer i dobrodošli u ZIP. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Također sretan Uskrs vama i svim gledateljima za Jan televizije. Hvala vam također. Možete li nam za početak reći koja je svrha i koje su zapravo sve djelatnosti socijalnog dućana? Djelatnost socijalnog dućana je pomoć svim našim korisnicima koji su u potrebi, podjela paketa kako higijenskih, tako i prehrambenih. Trenutno u dućanu imamo korisnika oko 4.500, što je 2.000 obitelji u gradu Zagrebu. Dućana su dva ili koliko? Imamo samo jedan, a sljedeći je dućan drugi od Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Taj dućan je u Sigetu, je li tako? U Sigetu, 18. u Novom Zagrebu, u popularnoj zgradi Super Andrija. Rekli ste koliko je točno, dakle, obitelji, odnosno koliko korisnika? 4.500 korisnika, što je 2.500 obitelji, od čega je 900 djece, veliki broj umirovljenika i veliki broj osoba s invaliditetom. Je li se taj broj povećavao kroz godine? Kakvi su trendovi? Mi smo već 3 godine imamo socijalni dućan. U 3. mjesecu 2015. smo počeli. Nažalost, svakim danom je sve više i više korisnika. Rekli ste, neki od njih su evo i umirovljenici i druge osobe koje se zapravo nađu, pretpostavljamo, u nekim nezgodnim životnim situacijama. I umirovljenici sa mirovinom manjom od 1700 kuna, ako je jedna osoba ili ako su dvije osobe, 2000 kuna. Veliki broj osoba koje su pod kreditima, ovrhama i drugim problemima. Kada govorimo o načinu na koji oni postanu vaši korisnici, kako to funkcionira, gdje se prijave, pretpostavljam treba imati nekakvi su kriteriji. Moraju donijeti svoje dokumente, osobnu iskaznicu, rješenje od Centra za socijalnu skrb, rješenje o zajamčenoj naknadi koju primaju mjesečno ili osobe sa malim primanjima, da li je to mirovina ili nezaposlene osobe. Kada govorimo o vrsti pomoći, odnosno osim hrane, tu oni dobivaju i još neke potrepštine, ili tako? Svu potrebnu higijenu za osobnu higijenu, isto tako konzerviranu hranu, voće, povrće, meso. I jednostavno sam danas sretan što smo uspjeli napuniti svim našim korisnicima koji su bili u zadnjih 10-15 dana da imaju pravi uskršnji ručak koji se sastoji od šunkice, luka i svih ostalih delicija. Dakle, i oni su osjetiličari Uskrsa. I oni su osjetiličari Uskrsa, upravo sam to htjela reći. Oni, dakle, rekli smo, nakon što prođu određene, odnosno zadovolje određene kriterije, prijave se i postanu vaši korisnici, koliko često oni imaju pravo na tu pomoć? Sad je trenutno 60 dana, prije je bilo 90. Mi se trudimo da što prije to bude, a sve ovisi o donacijama trgovačkih centara i proizvođača. I nadamo se da će ovaj zakon koji je u pripremi sa resornim ministarstvima omogućiti što češću podjelu paketa našim korisnicima. Kakva je, dakle, situacija sada? Kažete, nadate se da će zakon to omogućiti. Kako to funkcionira onda sada? Naše police nikad nisu prazne. Mi ne možemo dozvoliti da nijedan građanin, naš korisnik grada Zagreba, bude gladan. I jednostavno svaki dan apeliramo na sve trgovačke centre i našim osobnim zalaganjem i zalaganjem našeg ravnatelja i ostalih djelatnika u Crvenom križu. Mi jednostavno punimo intenzitetom da svi budu zadovoljeni. Osim donacija tvrtki, primate donacije i fizičkih osoba? Primamo donacije građana i neizmjerno sam zahvalan svim Zagrepčanima koji su proteklih 10 dana, da ste vidjeli te rijeke ljudi koji su donosili pakete za naše potrebite, da je to jednostavno humanost, ono, Zagrepčani na dijelu, Zagrepčani su velikog srca. Postoje li nekakvi problemi kada je riječ o doniranju hrane? Kako to, rekli ste, prima se uglavnom konzervirana hrana, odnosno nekakve trajne namirnice? Sve ono što je prošlo nekakve provjere, znači ne može se donijeti od doma nekakve domaće zimnice, nego jednostavno stvari koje su kupljene u marketima ili trgovačkim centrima. Kao što smo čuli u najavi, vi naravno djelujete tijekom cijele godine, ne samo za vrijeme blagdana. Dakle, ljudi u principu primaju pomoć tijekom cijele godine. Vi s njima komunicirate kako? Kako ih obavijestite? Kada? Mi putem i vaših televizija i nacionalne televizije i svih sredstava priopćavanja apeliramo na građane, ukoliko su u mogućnosti, da svaki dan od 8 do 16 sati, od ponedjeljka do petka, dođu u naše prostore u Novi Zagreb, u prostore socijalnog dućana ili socijalne samoposluge, da ljudi ne misle da mi nešto prodajemo u toj socijalnoj posluzi. Mi zapravo dajemo, dijelimo pakete, donaciju, kako mi dobivamo intenzitetom, tako i mi dijelimo ljudima.
Govorili smo o donacijama trgovačkih centara. Postoje li tu nekakvi, dakle, trenutno problemi kada je riječ o donaciji hrane? Rekli ste, zakon će to promijeniti? Mi trenutno radimo sa nekoliko trgovačkih centara, a ovom prigodom i apeliram i na ostale trgovačke centre u gradu Zagrebu da se uključe, da nam se jave kako bi imali što više hrane za naše potrebite. A isto tako mogu reći da sa našim umirovljenicima grada Zagreba radimo tokom godine 3 akcije u trgovačkim centrima, pa s ponosom mogu reći da smo prošle godine u 3 akcije skupili 8 tona hrane, što vrijedi oko 100.000 kuna, i plasirali je automatski našim korisnicima. Odlično. Evo, mi ovim putem naravno pozivamo naše gledatelje da evo doniraju sve što mogu i da pomognu našim potrebitim sugrađanima. Hvala vam lijepo što ste bili. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala. Pisanice koje se nalaze na vašim stolovima vjerojatno se razlikuju samo po boji i naljepnicama. No posebne pisanice koje ne mogu proći nezamjećeno svakako su one koje je izradila sestra Samuela, a izložene su u Hrvatskoj kući Materina priča sve do 10. travnja. Već 40-ak godina sestra Samuela izrađuje jedinstvene pisanice. S izradom onih velikih počela je prije 5 godina, a ove se godine u mnoštvu, svojom ljepotom i bogatom izradom, izdvaja pisanica na kojoj su prikazane sve postaje križnog puta. Jednostavno mi palo na pamet, mogla bi malo veću pisanicu napraviti i unutra križni put, da ne napravim samo križni put, jer to normalno već i radim i tako. I onda sam razmišljala ono kako bi, ne mogu veliku, nego u dva dijela. Znači, ta pisanica je u dva dijela. I jednostavno mi je sjelo. Na prvo onaj pomisao mi je sjela i onda sam išla realizirati. Iza sestre Samuele 3 su tjedna intenzivnog rada tijekom kojih je izrađivala pisanice koje su sada izložene u Hrvatskoj kući Materina priča. Naravno, najveći je izazov bio napraviti najveću pisanicu. Koliko god izgleda da je to jednostavno, ali koji puta je malo komplicirano, jer trebate to veliko jaje napraviti da stoji i te male kućice unutra, a da bude lijepo, da ne bude ono baš onak nabacano. Tako da zapravo tu najviše vremena trebalo. Što se tiče figura, to je za 2 dana su bile sve gotove. To je manje. Kad sam postavljala isto ono, htjela sam da svaka postaja bude ono zasebna, a opet sve povezano. Učiteljica Zrinka izložila je pisanice koje je ukrasila tradicionalnim metodama, ispisivanjem voskom te struganjem tapetarskim nožićem. Zrinka ideju dobila od svog oca, koji je tako uvijek ukrašavao pisanice u njihovoj obitelji. Upravo taj nedostatak vremena danas je doveo do toga da je najjednostavnije obojiti jaje u neku farbu i zalijepiti nekakvu sličicu iz Disneya i ovo, da me ne shvatite krivo, nemam ništa protiv toga. Ali zato postojimo mi, zaljubljenici u tradiciju, koji ipak uložimo maksimalan trud da se to napravi i da se ne zaboravi. Sva djela sestre Samuele, uključujući i brojne jaslice po kojima je poznata, bit će izložena u Etnografskom muzeju početkom adventa. A do tada svima je uputila čestitku za Uskrs. Mislim da je malo reći sretan Uskrs, nego sretno življenje Uskrsa. Ući Uskrs, to je znači živjeti dobrotu, ljubav, slijediti Krista u ljepoti življenja. A tu ljepotu življenja trebamo darovati svima oko sebe, jer ako lijepo dadeš, onda ćeš lijepo i primiti, bit će nam svima lijepo. Prije 3 godine inicijativa Ne damo naše autoceste prikupila je više od 460.000 potpisa za održavanje referenduma o davanju hrvatskih autocesta u koncesiju. Prema pisanju medija, aktualna vlada pak sada razmišlja o njihovoj djelomičnoj privatizaciji. Ja ne bi privatizirao autoceste, nek ostanu društvene i ovo. To je naše, ajde, ja bih rekao, nacionalno blago, to je vezano na turizam i sve ostalo. Ali bi doveo red na tome da se, što se tiče naplate i svega, da se jako to dotjera u red. Poznato nam je svima da tu nestaju neki novci, da to ne štima i tako dalje, jel? Ali privatizirao ih ne bi. Nikako rasprodavati. Ja znam da je teško, ali treba smoći svoje snage i na kraju krajeva, ako damo u koncesiju, ne ubiremo prihode.
A teško je, ali nikako nisam za rasprodavanje imovine. No comment. Čujte, neću se s tim uopće opterećivati, jer to je više previše prevršilo svaku mjeru. Rekli smo da ne ide u privatizaciju i amen. Zato smo odlučili. Većina hrvatskih građana je protiv privatizacije, jer imamo iskustva sa ovih par cesta koji već jesu u privatnim odnosima i skuplje su cijene i sve. Prema tome, po mom mišljenju, nisam za privatizaciju. Pa ovaj narod je izdvajao sredstva plaćajući PDV i poreze ovoj državi da bi izgradio te ceste. Mi smo svi skupa zajedno to izgradili, i SDP i HDZ, svi, dakle, sve vlade koje su sudjelovali u tome su išli na izgradnju autocesta. Tako mislim da nema smisla da se to privatizira, da to ide u neće privatne ruke. To su ipak, moramo misliti šta ćemo svoje djece staviti jednog dana. Poskupit će, mislim da će poskupiti, jer uvijek se poskupi kod nas. Tako će isto i privatizirali, ne sve, onak će poskupiti. Tako da ne slažem se baš. Ja sam samo protiv privatizacije voda. A za autoceste? Za autoceste nic smo i sami gradili. Gradili smo i na kredit, pa neki daju u koncesiji. Unatoč turbulentnoj povijesti, tijekom tisućljetnih emigracija romski narod uspio sačuvati svoj kulturni identitet. Dokaz tome je izložba 1000 godina migracija Roma u Arheološkom muzeju. Svaki je čovjek biće u trajnom pokretu i u vječnoj potrazi za srećom. Pa tako na figurativni način svi smo mi u nekom trenutku svojevrsni migranti. No najpoznatiji putnici migranti našeg planeta su Romi. Opće prihvaćena činjenica da su Romi narod indijskog porijekla koji je živio na prostoru središnje Indije. Sa druge strane, Zagreb je mnogim Romima privremeni ili trajni dom, a njihov saborski zastupnik, kako sam kaže, upravo zahvaljujući njemu, imaju i puno bolju poziciju u društvu. Mojim ulaskom u Saboru mi smo dobili još dva značajna datuma, a to je 2. kolovoz, Međunarodni dan sjećanja stradalih Roma, koji je Sabor priznao, kao i Svjetski dan romskog jezika. Pored Sabora koji je priznao Svjetski dan romskog jezika, priznao ga i UNESCO. Digli smo ga na najveće razine. Na Filozofskom fakultetu imamo magistarske studije romistike, imamo 2 izborna predmeta, romski jezik 1 i 2 i književnost i kultura Roma. Pa evo, otvaramo izložbu. Promengo Drom, odnosno romski put, 1000 godina romske povijesti, koja je obilježila njihovu nesalomljivu volju za životom, pokretljivost, snalažljivost, inteligenciju. Rekao sam sada pola u šali, pola u zbilji, da i ja sve što sam stariji sve više ličim po inteligenciji i po stilu života Romima. I ja sam u biti Rom. Rome s različitih geografskih duljina i širina trajno povezuju jezik i kultura, koja su ujedno i najvažnije sastavnice njihova identiteta. O značaju Uskrsa detaljnije smo porazgovarali s fra Martinom Jakovićem. Danas slavimo Uskrs, što zapravo ovaj blagdan predstavlja za vjernike. Blagdan Uskrsa je jedan od najvećih blagdana koji mi vjernici slavimo, a najveći je upravo zbog toga što nam je Isus svojim životom ovdje na zemlji potvrdio da smisao našega postojanja nije samo ovdje na zemlji, nego da se i nakon smrti taj život nastavlja u vječnosti. I to je ona spoznaja koju je on propovijedao, koju je pokazao i naravno 3. dan kada je uskrsnuo svima nama potvrdio. A to znači da je želio reći da svi mi koji živimo na ovoj zemlji doista nemamo samo cilj svojega života do smrti, nego da se nastavlja u vječnosti gdje nas čeka očevo milosrđe i očeva ljubav. I to je jedna predivna spoznaja nama ljudima koji smo nekako usmjereni na ovaj svijet za koji ne znamo koliko će biti naša kuća ovdje na zemlji, jer ne znamo ni dana ni časa kada ćemo otići s ovoga svijeta. I zato je naša radost upravo velika u tom slavlju, jer znamo da ta istina vjere ima svoje temelje u Isusovom životu, njegovoj smrti i njegovu uskrsnuću. Zbog čega onda ljudi miješaju često, ne shvaćaju zapravo da je Uskrs veći blagdan od Božića? Pa ja mislim da ne treba uopće to stavljati u te kategorije koji je veći, ali da je nešto neobično sa uskrsnućem, to je definitivno. Svi se mi rađamo kao ljudi u ovom svijetu i znamo da je Bog tako odredio na koji način se to događa i kako
kako svako stvorenje dolazi na svijet. No međutim, smrt je uvijek bila jedno tajstvo, jedna tajna koja zapravo govori o tome da nakon toga čovjek više ne može svojim razumom, svojim osjetilima ništa drugo doseći, ima li ili nema što. Kada Isus kao čovjek živio na ovoj zemlji i kada je kao uskrsli došao pred svoje apostole, pokazao im svoje tijelo koje je bilo ispunjeno ranama i kada im je rekao da nakon uzašaša i oni u duhovnom smislu kada budu rođeni na duhove kreću tim putem prema vječnosti za njim gdje nas očekuje, onda mislim da tu ne treba govoriti o veličini blagdana koji je veći, zapravo jedan i drugi su doista prekrasni za čovjeka koji vjeruje i koji želi shvatiti da njegov život ima smisao po Božjem naumu i po Božjoj ljubavi po kojoj je stavljen u njega i gdje bi trebao ostaviti trag samoga Gospodina. Evo, uz Uskrs se vežu razni običaji, tu se posvećuje hrana, dolaze se na misu. Naravno, razni su običaji, ali nećemo otići samo na one materijalne koje jesu, nego uvijek se kaže dobro je spojiti duhovno sa onim tjelesnim. Ono duhovno, da se prije Uskrsa lijepo ispovjedimo, pripremimo za slavlje, kao što pripremamo doma kolače i svu hranu koja se blagoslivlja na današnji dan na Uskrs, da doista obučemo jedno novo tijelo ili možemo reći odijelo milosti Božje i da u slavlju Uskrsa zapravo vidimo da je Gospodin nama ponudio taj put i taj život. I onda, kada u tom slavlju Gospodinu zahvalimo za tu milost, onda naravno se pretače to u te naše lijepe običaje, da se nađemo u svojim obiteljima, da konkretno budemo oko onog stola kojim krijepimo naše tijelo, a znamo da se oko toga stola i veseli i pjeva, jedni drugima čestita, želi dobro, a to nas sve zajedno snaži na ovom našem putu i hodu ovdje na ovoj zemlji, gdje nažalost toliko puta ljubavi nema ili nema je dovoljno, nema ni poštovanja, ni pravih vrijednosti i upravo nas zapravo to zajedništvo i ti običaji svakako vežu uz Uskrs. Naravno da su to i darovi od pisanica, od svih ostalih stvari, ali to su sve lijepe stvari jer ako čovjek nekome nešto pokloni iz poštovanja i ljubavi, jasna stvar da se veselimo svakom daru. To znači prvo ono duhovno što nas može oraspoložiti za ono tjelesno što živimo i kada se te sve dvije stvari spoje, onda očito da je Bog na djelu i u duhu i u tijelu i onda možemo graditi jedan bolji svijet, zadovoljni i u srcu, ali i u duši. Evo sad ste spomenuli ove pisanice. Možete možda dragim gledateljima objasniti otkud zec u priči o Uskrsu zapravo? Ma dobro, to je sve ubačeno, ne znam, ja to ne bi previše komentirao. To su ljudi unijeli iz nekih svojih, kako bi rekao, jeli, dijelova, ne znam, nekakvih priča, doživljaja, možda iz nekih drugih naroda, ali ne toliko religijski ili duhovno. Tako da je to, možemo reći, jedan ukras, aj to ćemo tako reći, ali mislim da nema nikakve povezanosti velike sa konkretno, dakle, nekim vjerničkim simbolima. I evo, za kraj možemo reći da je vaša poruka vjernicima da se više duhovno grade sebe. Pa to nam je uvijek nekako u cilju, jer ako smo duhovno izgrađeni, bit ćemo bolji ljudi. Ako imamo duha u sebi, drugima ćemo pokazati pravo lice čovjeka. A čovjek, kao što znamo, stvoren je da bude dobar, da bude otvoren prema istini, da ljubi, da bude ljubljen. I ako doista na tome radi sa svoje strane, s druge strane, neće dobiti ništa drugo doli ljubav, poštovanje. I činjenica je da to zapravo čovjek osmišljava život i tada je čovjek sretan i zadovoljan i može onda rasti i živjeti unatoč svemu i donositi upravo te plodove koji nas vesele, koji nas obogaćuju i koji nam govore da jesmo na ovoj zemlji, da smo stvoreni s razlogom i da je doista naše poslanje da ljepotu života u iskrenosti, istini, dobroti i ljubavi širimo drugim ljudima, na kraju krajeva donosimo živoga Boga, uskrsloga Gospodina koji nas je pozvao na svijet da budemo njegova živa slika. Hrvatske pisanice ispred katedrale oslikali su umjetnici iz Koprivničko-križevačke županije, kolijevke hrvatskog naivnog slikarstva, a slikali su se i radili popularne selfije brojni turisti i Zagrepčani s velikim jajetom i zekom na Jelačićevom trgu.
Do kraja dana oblačnije uz moguć poneki pljusak. Vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. Temperatura će se spustiti za nekoliko stupnjeva, a pogledajmo sada i kako nas vrijeme očekuje na sutrašnji uskrsni ponedjeljak. Prevladavat će većinom sunčano vrijeme uz slab do umjeren jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od 1 do 4 celzijeva stupnja, a najviša dnevna između 16 i 18 celzijeva sa. Biometeorološke prilike će biti nešto povoljnije nego prethodnih dana. Zbog toga će mnogi ljudi osjetiti poboljšanje općeg stanja. I ovime smo stigli do kraja današnjeg ZIP-a. Ostanite uz naš program. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.